Bog, ja sam Vanessa i danas ću prezentirati temu Noć vještica. Za nas, Amerikance, kad naglasite Halloween, im ide gore kao Jokerov osmijeh u filmu Batman. A to je osjećaj koji se prezentira na Noć vještica. Klasična čudovišta koja se prikazuju taj dan, vampiri, vještice, zombi i vukodlasci, samo su mašta. A znate li da nemamo ni jednu tradiciju o Noći vještica koja je originalno naša? Mi volimo kostime i ja sam danas plavi konjanik. A govorit ću o klasičnim primjerima koje za mene imaju najbolje asocijacije s tim danom i nakon toga demonstrirat ću dvije glavne tradicije koje još slijedimo. A malo ću smješti naša klasična čudovišta u kontekst povijesti. Prema Wikipediji mit o vukodlascima je najstariji. Inspiracija u Hrvatskoj oko Plitvičkih jezera po Ivi Seli koja vodi tajne šetnje Zagreba. Bili su pravi vukovi i šuma je općenito klasičan element u horor žanru. Najklasičniji film o vukodlascima je The Howling. U periodu kad su serijski filmovi počeli biti popularni. Zanimljivo, vukodlasci su se pojavili u gradovima. Nije to pogreška jer je to bio period kad smo u društvu diskutirali. Što je bolje za život? Gradovi ili predgrađa? Vukodlasci su kombinacija divljih i civiliziranih aspekata ljudi. Mislim da neće biti iznenađenja da kad razgovaramo o vampirima imamo asocijaciju s rumskim Drakulom. Ovaj grof Vlad Impaler je živio u 15. stoljeću i njegove metode su bili grozne. I to je bio motiv za priču Drakula. Ali nije bio jedina inspiracija. Stvarni vampir u povijesnim dokumentima je bio Jurek Granda, Hrvat koji je živio u malom hrvatskom gradu Kringa 1682. godine po Ivi Sile. Tu danas ima muzej vampira Jurek Granda i grob po Ivi Sile, a priču o najstarijem po imenom zabilježenom europskom vampiru prvi je zapisao slovenski putopisac Johan Vajkard Balvasar, koji je prenio priče mještana Kringe, koji je 16 godina terorizirao vampir s Grandom po Vesni Brgnanić. Za nas je klasična priča Drakula po Bramu Stokeru, a figura je jako romantična i melankolična. Glavni osjećaj možete prepoznati u sadašnjim filmovima kao Sumrak saga. Kao i vampiri, vještice isto imaju temelj u povijesti. Svi znaju da u 15. stoljeću počinje progon vještica u Europi. U Americi smo imali Selenova suđenja vještica
u 17. stoljeću. A u to vrijeme je počela slična praksa u Hrvatskoj sve do 18. stoljeća po Ivi Sile. Križni oko, a možda brnjica ili krotitelj lajavica su bili alati koje su izvršitelji mogli koristiti po torturiranju. A u Hrvatskoj oni su mučili ove žene 3 dana prije nego što su ih zapalili. A ponekad su stavili baru na njihove vratove da bi umrle brže po Ivi Sile. Zakon o vješticama još postoji u Hrvatskoj po Ivi Sile. U filmu Čarobnjak iz Oza zla vještica je zelena, ali ima veliku moć prije nego što ju je rastopila Dorothy. A dobra vještica je ljepotica i slatkica. U kombinaciju reprezentiraju dualne aspekte o ženama u povijesti koje su bile demonizirane. Ok, do sada sam govorila o čudovištima koje su bile iz Europe. Idemo u druge zemlje, Afriku. Možda nije najbolji izvor, ali po Wikipediji zombi su rođeni u Africi. Nakon atlantske trgovine robijom, koja je bila isto u Americi i drugim zemljama, kao u Europi i Južnoj Americi. I da, Afrika ima stereotip za mračne prakse kao vudu. Tako, zombi imaju asocijaciju s mrtvima i pitanjima o životu poslije smrti. U periodu kad je prvi put prikazan film Noć živih mrtvaca, mi smo se plašili mikrovalovima i otrovima. Ti elementi pokazuju se u sadašnjim filmovima. A opet fokusiramo se više na pozitivne karakteristike ljudi. Gledamo kako zajedno riješiti problem sa zombijima koji se danas prikazuju na malo drugačiji način od 1970 i danas su brži. Joj! 19. stoljeću je period kad je američki regionalizam bio dominantan u književnosti. Priče kao legenda o Sanjevoj dolini po Washingtonu, Irvingtonu daju autentični glas koji je specifičan za Amerikance i identitet koji se malo razlikovao od Europe. Ta pripovjetka je većim dijelom horor, ali na kraju se promijenilo i možemo je interpretirati kao autobiografsku fikciju ili običnu priču. Utjecaj vidimo u filmovima u 19. stoljeću, na primjer Sleepy Hollow, koji imaju samo horor elemente i prikazuju bezglavog konjanika kao figuru vraga koja lovi ljude s paklenim konjem i jack-o'-lanternom koji ima glavu za jednu noć. Naravno, imamo posebni film koji je napravljen specifično za Noć vještica i naslov ima isto ime, Noć vještica, sa Michaelom Myerom. Sve počinje u Noći vještica i ne znamo zašto. Glavni lik želi ubiti svu obitelji kao dječak i zatim bježi
u ludnicu loviti sestru. A ovaj aspekt da je ubojica dijete objašnjava zašto je film fascinantan. U subotu možete gledati taj film u kino Europa. Svake noći vještice čućemo pjesmu Mansanaš po Babiju Pikiću iz 1940. I možda niste čuti poznatu strofu. They did the mash. They did the monster mash. The monster mash. It was a graveyard smash. They did the mash. It come on in a flash. They did the mash. They did the monster mash. Za nas, ova pjesma je jako zabava. Kao i pjesma Kajmor, tomu Raki Horror Picture. Dobri su primjeri kako ne uzimamo sebe ozbiljno. Naravno, tražimo motiv za Trick-or-Treat i Jack-o'-lantern. Ali, po History Channel, ove tradicije su došle iz Engleske i Irske. U Engleskoj, po History Channel, djeca su morala pjevati da bi dobila slatkiše. A za nas, taj običaj je uzeo sadašnju formu s obitelji i djecom u centru oko 70 godina prije. U Irskoj ja nisam znala da originalna priča o Jack-o'-lanternu je bila konversacija Boga i đavla po History Channel. Da, slična ideja kao priča đavao i ženu list. Ali ni to nije naša priča. I sada. Ovo je bundava i treba se nož. S nožem režite gornje dio bundave i ovo je moj prvi put. Trenutak? Yes. Smislu sam da se cicilo. Yes. Yes. Mogu malo... Ne. Ja molim, ne želimo gledati pravi krv. I on ide simbolski. Hvala. I gradi se meso sa šteklom. Razbari se lice na bundeve. Ja ću jedno oko. Nemam svijeće, ali možete staviti svijeće u ručak i zapalite.
vratite bundavi kapu i to je to. I za sada. Molim vas, imate malu maštu. Ti si dijete i ideš drugom djetom u kostimima. Kucajte na vrata i kad se odvore, osoba vam daje slatkiše. Molim vas, kucajte o svoje stolove. Jedan. Po jedan. Još jedan. I jedan. Po jedan. Još. Opa. Nema veze. Imam još. Oh my god. Jer imaš tri dječko jer imaš tri Ivana i Zenu. Mada, danas sigurno noć pjestica asocira na Ameriku. Ali naše tradicije imaju povijest i podrijetlo u drugim zemljama. I što možemo? Volimo zabavu! Hvala vam što ste me slušali i Happy Halloween! Nalazimo se u Turškanačkoj šumi, odmah izvan bedema nekadašnjeg starog grada Gradeca, današnjeg Gornjeg grada. Ovaj ovdje puteljak vodi prema mjestu gdje su nekada spaljivali vještice, zagrebačke toprnice, tako smo ih zvali, u starome Zagrebu. I to su žene koje najčešće i nisu bile prave vještice, nego su ih samo optuživali za vještičarenje kako bi ih se riješili, kako bi im uzeli imanje, njihove kuće, jer kada biste jednom bili optuženi za vještičarenje, bili biste gotovo pa mrtvi. Imali ste još 3 dana, toliko je bilo potrebno svakom poštenom istražitelju, tako su ih zvali, a zapravo su bili mučitelji, toliko mu je bilo potrebno da iskamči bilo kakvo priznanje od bilo koje žene i na kraju bi završile na lomači, žive ili mrtve.